i pozdrav svima dragi ljudi. Ako želite da vama dođe anđel i ispuni vam sve želje, ostavite like. Bože dragi, da li stvarno postoji anđel koji ispunjavaju želje? Moja jedina želja je da imam telefon i loptu, ali ta sama želja nikada neću stvoriti. Dejla, ja sam tvoj anđel čuvar, nemoj biti tužna, ispunit ću ti sve želje. Anđel, svi si rekli da ti ne postojiš, ali ti si stvaren. Dejla, čuo sam tvoje riječi i sišao sa neba da ispunim sve tvoje želje. Anđele, ali ja imam samo tri želje da mi ispuniš. Reci, Dejla, koje su to tvoje dvije želje? Anđele, kao prvo, moja želja je da imam novi telefon, kao sva djeca. Dejla, tvoja želja je ispunjena. Pogledaj iza svojih leđa, imaš novi mobitel. Pa gdje je, Anđele, moj novi telefon? Vidi stvarno novi telefon, hvala ti puno, Anđele. Reci mi, koja je tvoja druga želja? Mogu igrati kao sva djaca. Tvoja želja je ispunjena. I ona se nalazi kao i gdje je mobitel, iza tvojih leđa. Stvarno, Anđel, pa gdje je ta nova lopta? Vidi, stvarno nova lopta! Hvala ti puno, Anđel, hvala ti puno! Dejla, sada kad sam ispunio tvoje želje, moram da idem. Ima još djevojčica i momaka koji su dobri i da ispunim i njihove želje. Ćao, Dejla! Ispunjuje moje dvije želje, imam sad loptu i telefon. To!